Dobro jutro. Dobar dan. Dobrodošli na Šanin Čitra u Paju, vibraciju mira. Drago mi je da vas vidim u ovolikom broju. Mnoga stara lica, neki su novi, po prvi puta ovdje, ali svi ste, vidim, dobro raspoloženi, nasmijani i već ste krenuli u ono što ćemo raditi tokom cijelog dana. Zadatak nam je stvoriti vibraciju mira, to je naziv ovog skupa. I to ćemo napraviti na jedan vrlo intenzivan način, može čak i pomalo zahtjevan za neke od vas. Naime, cijeli ovaj sastanak, ovaj projekt UPAJE je baziran na meditativnim tehnikama, odnosno na rasa tehnikama, koje ćemo prakticirati gotovo cijeloga dana. Same tehnike su vrlo, vrlo intenzivne i vidjet ćete da uz to što stvaraju tu vibraciju mira koju želimo za svoju okolinu, za cijeli svijet, jednako tako će stvoriti i određene učinke u vama samima. Dakle, možete očekivati vrlo snažne efekte. Detalje o tome ću vam reći poslije kako će vrijeme odmicati. Posložit ćemo se, nekako ćemo se rasporediti. Ukratko, program je ovakav. Dakle, jutarnji dio je namijenjen pripremi. To znači da ćemo proći kroz učenje rasa tehnika, dakle onih metoda, tehnika koje su nam potrebne da bi se uopće mogli sudjelovati u PAI. Neki od vas to već znaju, prošli su kroz, recimo, tečaj rasa tehnika, ali ništa zato. Uvijek je dobro ponoviti si stvari i na neki način se zapravo pripremiti za ovo popodne. Oni koji ne znaju, dakle, koji ste prvi put se susrećete s time, ovaj jutarnji dio, dakle, za vas, naučimo tehniku, naučimo kako se ona radi, tako da bi popodne mogli provesti, sad nemojte me uzeti za riječ, ali između 4 i 5 sati u prakticiranju te tehnike. Dakle, dosta vremena svoje energije, onog što jesmo, ćemo posvetiti tome. A zašto ćemo to raditi točno, eto ću vam sad ispričati. Dakle, razlog zašto ovo organiziramo i čemu sve ovo služi. E sad, počet ću od početka, a početak je, vjerovali ili ne, prije nekih barem 3 i nešto tisuće godina. Zapravo, to je još malo, sam rekao, početak ide još dalje u prošlost, ali negdje u to vrijeme jedan mudrac imenom Parashara, za kojeg ste vjerojatno čuli ako čitate moje knjige ili ste možda čuli na neki drugi način. Dakle, taj mudac imenom Parashara je sjeo sa svojim učenicima i na sustavan način im ispričao znanost o Džotišu. Dakle, sjedio je jedno 2 do 3 mjeseca s njima i pričao im korak po korak što je to Džotiš, sve detalje o Džotišu, koja je njegova funkcija, koja je njegova uloga i kako se on može primijeniti u životu. A napravio je to zato, ne zato jer je tu znanost izmislio u tom trenutku, nego zato jer je svijet u tom trenutku tada prolazio kroz jednu od većih transformacija. To je bilo vrijeme kad su zapravo stare kulture, koje su bile drugačije od naše, nestajale. I možda je to bilo nekakav zadnji trak tih starih kultura, drugačijih od onog kako mi sada živimo, dakle, otprilike prije
3-4 tisuće godina. Još su neki tragovi tih starih kultura bili prisutni, ali su zapravo jedna epoha, jedno vrijeme je završavalo. Konkretno u Indiji to je bilo zbog toga što je zbog geoloških poremećaja, vjerojatno potresa, jedna velika rijeka koja se zvala Sarasvati presušila i cijela jedna civilizacija koja je živjela uz obale te rijeke gdje je bila plodna, bogata zemlja u području današnjeg Rađastana u Indiji je nestala. Rađastan je danas pustinja. Upravo zbog toga jer je prije toliko tisuća godina ta rijeka jednostavno nestala, a danas možete vidjeti iz satelitskih snimki da je tamo bilo korito jedne od najvećih rijeka na svijetu uopće koje su ikad postojale, barem koliko mi znamo. Dakle, ta rijeka je polako počela nestajati, a s njom i civilizacija, kultura drugačija od naše, koja je čuvala znanje o Jyotišu na isto tako drugačiji način od nas, a to je bilo prije svega usmenom predajom, bilo je prije svega nekakvim razumijevanjem i znanjem na razini svijesti. Recimo, čisto da ilustriram različitost, u toj civilizaciji prije, dakle toj Sarasvati civilizaciji, koju je kasnije naslijedila Vedska civilizacija, nije bilo ni tehničkih uvjeta za pisanje, jel? Dakle, nije bilo papira, niti papirusa i takvih stvari. Na kamenu se nije moglo pisati, odnosno bilo je teško. I uglavnom, bilježenje stvari je bilo malo onemogućeno. Također, nije bilo ni hard diskova. ali je bilo soft diskova. Dakle, ljudi su stvari pamtili onim čime nam je priroda dala da pamtimo, dakle, svojim vlastitim umom, mozgom, jel? Naš um je sposoban zapamtiti jako, jako puno stvari i u to vrijeme se to tako jednostavno radilo, jel? Kad se učilo nešto, pa čak i tako zahtjevna materija kao što je Jyotiš, matematika i sve ostale stvari koje su vezane s tim, jednostavno se učilo na pamet, jel? Ovo što vi danas, recimo oni koji na Jyotiš studij pa dobiju ovakvu gomilu materijala pa onda to čuvaju doma, proučavaju, ničeg toga nije bilo, jel? Niko nije ništa zapisivao. Ono što ste čuli, to ste čuli. A ako ste dobro čuli, dobro, a ako ne, nije dobro, ali ko vam je kriv? Dakle, morali ste razviti određene tehnike pamćenja, određene stvari koje su tad bile normalne kao što je nama normalno naučiti pisati, jel? Stvari su se dakle počele mijenjati, stara vremena su odlazila, ulazila su nova vremena, Sarasvati civilizacija nestajala, bilo je moguće i to zapisati, postajalo je moguće tada i zato je Parashara sjeo i napravio taj udžbenik, recimo tako, dakle napravljen jedan tekst, jedan skup tekstova koji se naziva i koji je još danas poznat pod imenom Brihat Parashara Hora Shastra. To znači Parasharina, uzvišena znanost o vremenu. Parasharina, uzvišena ili veličanstvena znanost o vremenu. To se odnosi dakle na Jyotiš, dakle na znanje o Jyotišu, koje je na taj način bilo sačuvano u vremenima koja dolaze. Jer Parashara je znao, izgubit će se to što je bilo prije. Moralo se to napraviti drukčije. Ali kako drukčije, to je bilo pitanje. To je bio jedan kritičan moment i u biti zapisivanje toga ili stavljanje toga u knjigu nije bilo presudno. Bilo je presudno nešto drugo. Bilo je presudno sijanje sjemena koje će proklijati puno, puno kasnije od tog vremena. Sjemena koje će proklijati u vrijeme sljedeće velike krize. A to vrijeme je sada. Drukčije je od onog vremena, ali moguće je da će upravo u ovom trenutku jednako tako neke sadašnje stvari biti ostavljene iza nas, dakle postaće stare i doći će neke nove stvari. Ovaj put se nadamo da će proces ići u suprotnom smjeru, dakle, da će one loše stare stvari ostati iza nas, a da će se buditi ove nove.
Jedna od karakteristika tog novog vremena je buđenje starog znanja. Dakle, karakteristika novog vremena je buđenje starog znanja, izvornog znanja, onog znanja koje postoji utkano u našu svijest. Dakle, onog znanja koje nije izvan nas, nego znanja koje je unutar nas. Da bi to bilo moguće, ljudi moraju posegnuti do onoga mjesta gdje to znanje postoji. Dakle, moraju na neki način postati samo obnovljivi, samo održivi u tom smislu. Univerzalno znanje o ljudima u životu utkano je u svačiju svijest. Jednako tako u moju, kao i u svakoga od vas. I ono što je Parashara zapravo učinio, on je samo napravio jedan duhovni most između svog vremena i ovog današnjeg vremena. Ne toliko zbog zapisivanja, to je bio samo jedan aspekt, jer doista danas, dakle, imamo tu knjigu, jel, i izvedenice iz te knjige, razne komentare i svašta. Dakle, na neki način se to sačuvalo na ovaj naš način i danas je to stvarno dostupno na kompjuterima i hard diskovima, ne samo na papiru. Ali druga stvar je bila taj jedan duhovni most, dakle, omogućiti jedan specifičan trenutak u kome, koji će biti kao sjeme kojeg će se ljudi, ti isti koji su tamo sjedili, prisjetiti u vremenima koje dolaze kasnije. Naravno, to podrazumijeva prihvaćanje ciklusa života, dakle, reinkarnacije, ponovog dolaska, dakle, oživljavanja tog sjemena. To je bio jedan trenutak vrlo, vrlo bitan, koji sada se ponovo budi. I možda ovo što sam vam ispričao nekim od vas zvuči poznato, a trebalo bi, ako ste recimo pročitali knjigu Maitreya. Maitreya je bio učenik Parashara i on je zapravo u dijalogu sa Parasharom je nastala ta Brihat Parashara Hora Shastra. Nekim čudom ili darom ili kako god hoćete, na određeni način i sam sam bio prisutan tom trenutku. I ono što radim sada u ovom vremenu je oživljavanje toga čega se sjećam. To nije potpuno, nije kompletno, to i u ovom trenutku znam, ali je dovoljno i puno je. U svakom slučaju je dovoljno da posluži kao jedna od stepenica, jedna od aktivnosti koje u ovom vremenu mnogi drugi ljudi čine, da bismo prijelaz u novo vrijeme napravili što je moguće bezbolnije. Znanje o Jyotišu, dakle, služi upravo tome i još ćemo mi danas raditi je upotreba tog znanja u toj vibraciji mira. Dakle, kako na neki način kroz svoju svijest živjeti to znanje, napraviti danas jedan vortex, jedan vrtlog energije i inteligencije koji može, možda će ovo zvučiti preuzetno, ali mogao bi biti možda čak i presudan u vremenima koje dolaze. Možda ona mala, mala kapljica koja će u sve drugo što se radi na drugim mjestima pokrenuti stvari u boljem smjeru nego one danas izgledaju. Dakle, to je naš cilj danas i, dakle, sudjelujete u jednom procesu koji je puno, puno veći od jednoga dana. Dobro, mi ćemo ovu upaju vibraciju mira, nadam se, nastaviti tokom cijele sljedeće godine i objasnit ću vam sad zašto. Dakle, sudjelujete u tom procesu koji je puno, puno duži, koji je veći, koji obuhvaća doslovce tisuće godina. Jer vrijeme u kojem mi danas živimo je vrijeme za koje i sam Parashara predvidio da će biti na neki način kritično. Dakle, doći će do određene transformacije, određene preobrazbe. Ali to znate i sami. Čak vam niti ne trebaju informacije iz duhovnih izvora ili ezoteričnih izvora u smislu, jel, da, ne znam, sad čitate ili sa koje kakva proročanstva od majanskog kalendara pa do drugih izvora koje govore o tome da je to upravo ovdje se nešto zbiva
vrlo često u negativnom smislu, u smislu nekog kraja svijeta, jel, dakle završetka naše civilizacije koja će završiti u vatri i na kraju u prahu, jel. Dakle, svakakvih informacija ima, svašta se tu nešto zbiva, ali ne morate čak niti to gledati, čitati. Svako danas koji iole razmišlja o svijetu i stanju unutar ljudskog društva, o socijalnim problemima, recimo, vi vidite da na svjetskoj razini sve ovo što se sada događa je najvjerojatnije potpuno neodrživo. Dakle, mi imamo tolike napetosti u svijetu, tolike razlike između razvijenih i nerazvijenih, izuzetno ogroman broj ljudi koji žive u velikom siromaštvu, ali i onih koji žive u savršenstvu, sve više i takvih. Međutim, polariteti se jako, jako počinju razlikovati, mi zapravo rješenja nemamo. Broj ljudi na globalnoj razini sve više i više raste, mi taj proces ne zaustavljamo i sa tim rastom ljudi, od kojih svaki, naravno da ima pravo na dobar život, da ima pravo na posao, na ekonomsko blagostanje, na sve ono što ljudi žele, jel? Današnji ustroj svijeta to jednostavno ne može izdržati i ne treba biti jako, jako duhovan, ni jako pametan da vidite da neke stvari neće funkcionirati. Dakle, neke promjene se moraju dogoditi. Ali i sa duhovnog stajališta, dakle, postoje određene naznake da je upravo ovo vrijeme koje je sada pred nama to vrijeme. Dakle, to je to. Da li će to biti sutra ili će ta preokret, ili će biti 21.12.2012. ili će biti možda koji mjesec ili godinu gore dolje, to nije toliko bitno. Što se tiče Džotiša, on ima vrlo precizne i detaljne metode kako izračunavati određene karakteristike vremena, pa je tako i vremena koje je sada pred nama. I u tom kontekstu, recimo, odmah da maknemo, možda da znate što Džotiš kaže u 2012. Jest ona kritična, ali nije specifična. Godine koje su bile iza nas, recimo 2009. i još one koje dolaze poslije su po tim kozmičkim ritmovima čak možda i gore, recimo. Jel? Ali ima određenih elemenata koji i nadilaze Džotiš, koji ukazuju da bi upravo sada mogao biti početak tog procesa transformacije. Ono što znamo sigurno i što je jedna od najvećih karakteristika razdoblja koje dolaze prema Džotišu, sada govorim, je jedan kozmički ritam koji je vezan za jednu vrlo važnu planetu. Dakle, o ulozi planeta ili graha, takozvanih u Džotišu, ću vam malo kasnije detaljnije pričati, jer će nam to biti potrebno da razumijemo same rase tehnike. Dakle, za jednu vrlo važnu planetu koja se zove u Džotišu Šani, ili poznajete ju kao našeg dragog Saturna, jel? I jedno zvježdje koje ima naziv Čitra na sanskrtu, u prevodu to znači dragulj. Jel? Znači, ovih dana, prije možda, ne znam, tjedan dana, 10 dana, jel? Šani je ušao u svom kretanju, ušao je u to sazvježdje. Ne fizički, jer to sazvježdje je puno, puno dalje od njega. Ali kad gledamo sa Zemlje, on putan je, dakle, kad gledamo sa Zemlje, Šani je ušao u to područje neba iza kojeg se nalazi ta Čitra. I uz mnogobrojne druge ritmove, ovo je jedan od najglobalnijih koje Džotiš poznaje, koji zna, koji govore o tome što će se događati tokom sljedeće godine. Taj položaj Saturna iza tog zvijezđa traje nešto više, odnosno, da, nešto više od godinu dana. Završit će tamo negdje, mislim, 9.10. sljedeće godine, jel? Će Šani izaći iz tog područja, jel? To je globalna jedna stvar, dakle, nije nešto specifično, nije datum, jel? Nego je godinu dana. Ima nekakva svoja generalna značenja, ali to je pozadina na kojoj se mnoge druge sitnice odvijaju. Upravo zbog toga ćemo mi svoju vibraciju mira, dakle, ovo što ćemo raditi, usmjeriti na tu pozadinu, dakle, na opći okvir unutar kojeg se ti kozmički ritmovi odvijaju.
za ovo vrijeme koje, u kojemu mi sada živimo, Parashara je rekao da će biti karakterizirano buđenjem demona iz dubina, takozvanog Ahir Bundje, tako se zove. Nije važno. Ahir Bundja. Demon iz dubina, koji se od, ta, to naziv se, taj naziv se odnosi na prije svega u negativnom smislu na takozvani ahamkar ili negativni ego. Ahamkar je ona funkcija našega duha koja se poistovjećuje s nečim. Jel? Lažni identitet. Jel? Ne ego u svom pozitivnom smislu koju ima u svom, svakoj osobnosti. To je nešto što ljudi uvijek malo čudno, navikli su da je ego uvijek negativan. Nije. Ego je funkcija po kojoj vi jeste to što jeste, po kojoj vaša osobnost funkcionira. To je funkcija po kojoj vi kažete ja sam Adrian, ne, to ja kažem, a vi kažete ja sam Vesna, ja sam Irena, ja sam Marko, ja sam ovaj, ja sam ona. Jel? Dakle, to je način na koji mi, koji smo jedno u svojoj dubini, se igramo i kažemo, aha, da, jesmo jedno, ali vidiš, ja imam, ne znam, plavu kosu, a ti imaš crne oči i tako dalje. Dakle, razlikujemo se po nečem. Jel? I to počinje s tom funkcijom razlučivanja, funkcijom identiteta. To je pozitivan ego, na osnovu toga svijet funkcionira, inače ne bi mogli razlikovati sebe od bilo čega drugog. Pretopili bi se u to i ne bi bilo života. Međutim, ahamkar je onaj ego koji kaže, aha, ja sam, ne znam, Marko, ja sam, na primjer, direktor poduzeća, ja sam predsjednik općine, ja imam, ne znam, 3 automobila, ili ja imam, ja sam prosvjetljen, recimo, jel? I to može reći, jel? I na osnovu toga, jel, sad stvara svoj identitet. To je naravno iluzija i to radi ahamkar. Taj isti ahamkar je zapravo taj demon iz dubina i on se stalno i ponovo budi. I mi vidimo da svijet danas funkcionira upravo na taj način. Mi ne razlikujemo sebe, stvarnog sebe, onog što mi jesmo, od onog gdje smo iluzorni. Taj ahamkar nas tjera na mnoge stvari. Između ostalog, on se vidi u našem društvenom ustroju, da opet idemo na globalnu razinu. Svijet se pokreće idejom posjedovanja, idejom profita. Malo je i slabi su oni motivi koji su drugačiji. S druge pak strane, taj isti demon iz dubina može predstavljati određeno spoznavanje svojih skrivenih elemenata, dakle, spoznavanje sebe ili čišćenje također, dakle, eliminiranje onih negativnih aspekata koji nam smetaju u životu. Buđenje tog demona iz dubina nije laka i jednostavna stvar, ona je uvijek malo problematična, ali moguće je da završi dobro, da završi novim buđenjem, da se pretvori u spoznaju. Može, dakle, znači određenu katarzu, određeno čišćenje i na kraju otvaranje u nešto novo, u konačno spoznavanje sebe. Dakle, naše vrijeme ima karakteristiku jednog i drugog. Što će od toga prevladati? To ni Parashara nije znao. To niko ne zna. To čak ni vi ni ja u ovom trenutku ne možemo znati. Ali znaćemo za najmanje 10 godina. Da, značimo za najmanje 10 godina. Zato što sada ulazimo u određeno razdoblje u kome će se to sve skupa odvrtjeti, u kome će početi jedan proces kojeg sam relativno nedavno počeo govoriti o njemu i opisao ga u knjizi koju ste isto tako vidjeli, to je knjiga Razdvajanje svjetova. Ona nema naizgled veze sa Jyotišem, barem ne direktne, dakle nije vezana za
taj nekakve specifične tehnikalije oko Đotiša, nego je vezano za jedan drugi izvor informacija, ali on se poklapa sa onim što znam iz Đotiša. Dakle, mali povratak natrag na ritam, dakle Šani Čitra, jel, Saturn i sazvježdje Čitra, će nam objasniti o čemu se zapravo radi. Šani ili Saturn ima svoje značajke. Dakle, kad razmišljate o Đotiš, uvijek dolazi od određenih simbola ili arhetipova. Svaki taj simbol ima određeno značenje. Saturn tako označava primjerice smrt, tugu, gubitak, ali i asketizam, na primjer, duhovnost, povlačenje od svijeta, meditaciju, zaranjanje unutra. Saturn ili Šani nije planeta koja bi podržala vanjske aktivnosti kao što su, ne znam, zabave, uživanja, čulna uživanja, hedonizam ili nešto tako, nego će podržati dugotrajnu meditaciju, asketski život, skromnost, dakle nekakve stvari koje su više okrenute prema unutra. To voli Šani. I kad mi to činimo, kad se tako osjećamo, onda s jedne strane možemo reći da je u nama aktivan Šani ili Saturn, a s druge strane možemo reći da se mi njemu približavamo, dakle da ga na neki način upoznajemo, jel? Da ga na neki način smirujemo čak, jel? Jer on to voli. Jel? Ako radite suprotno njemu, onda će on postati malo nervozan, jel? Ne paše mu baš to što radite. Ali ako se okrenete prema unutra, on vam kaže, dobro, u redu. Jel? Znači, to je Saturn, to je Šani. Čitra ili Dragulj, s druge strane, ima sasvim drugačije karakteristike. Dragulj, sjaji, blješti, jel? To je nekako poput, oni koji znaju Đotiš, poput Šukre ili Venere, jel? Dakle, ona je prema van, jel? Govori o vanjskom obilju, o uživanju, o stvarima koje su jesu, suprotne onome što smo rekli za Saturna. I sad ta dva elementa dolaze jedan pored drugoga. Ta situacija, kao što jednostavno logika govori, jel, kad stavite dvije suprotne stvari, možete svašta očekivati. Jel? Na neki način nekakav sukob, neka polarizacija nastaje. I u toj polarizaciji doći će do onog što je neizbježno, a to je da će ona stvorenja koja imaju slobodnu volju, a među njih spadaju i ljudi, dakle, svjesna stvorenja sa slobodnom voljom, na neki način morat odlučivati između jednog i drugog. I ta odluka neće biti jednostavna, moguće je da ćemo malo šetat s jedne strane na drugu stranu, da ćemo ovaj mjesec ili ovom trenutku nam se činiti ovako, a drugom trenutku nešto drugo. I još više od toga, ne samo da ćemo vremenski to, nego možda jedan dio nas, jel, će u istom trenutku htjeti ovo, a drugi dio nas će u istom trenutku htjeti nešto drugo. U biti će doći do malog rastezanja unutar nas. Jel, malo ćemo se razdvojiti, možda i rastrojiti ili raščetvoriti. Doći do polarizacije i određenog razdvajanja. Ono što donosi ideja razdvajanja svjetova, o kojim sada neću pričati, ali hoću uskoro na nekim predavanjima na kojim vas pozivam za tjedan dana u Zagrebu, poslije u Rijeci, a i negdje drugdje. Dakle, ono što je ideja razdvajanja svjetova je u biti, ide malo dalje, ona podrazumijeva našu višedimenzionalnost, dakle, podrazumijeva naše postojanje u različitim dimenzijama i paralelnim svjetovima. Dakle, to je malo treba jedan skok da bi razumijeli o čemu se radi. Ali načelno, dakle, ta ideja govori o tome da vrijeme koje nas očekuje će doći do odvajanja tih dimenzija koje su u ovom trenutku toliko slične, toliko blizu, da ih mi za sada ne percipiramo kao odvojene. One su tu, na istome mjestu. Ali kako će se to dalje odvijati, tako će biti sve jasnije i jasnije da, slikovito rečeno, ne doslovno, jer tu ima puno detalja,
jedan dio svijeta ide na jednu stranu, a drugi dio svijeta ide na drugu stranu. I to na više dimenzionalnoj razini. Taj proces, po onome što znam, će trajati 10 godina, odnosno može trajati. On još nije počeo do kraja, nije dakle nepovratan, jer razdvajanje tih svjetova može značiti, ne uvijek će značiti zapravo dosta patnje, dosta teškoća za sve nas, bez obzira jeste li, da tako kažem, na strani negativaca ili na strani pozitivaca, ali teško reći ko je ko zapravo. Dakle, bez obzira gdje ste, ako dođe do toga, sama struktura stvarnosti će se početi malo pomicati, kao potres, ali ne fizički, nego duhovni. Ali jednostavno će početi doći do promjena. Tu ima velim puno detalja. Taj proces još nije započeo u smislu da bude nepovratan. On je počeo, ali još nije nepovratan. Ideja iza priče o tom razdvajanju svjetova je upravo suprotna. Spajanje svjetova. Ostanak u cjelini. Jer jedino taj ostanak u cjelini nam omogućava da izbjegnemo patnju koja će nužno nastati u svijetu oko nas ako do razdvajanja svijeta u potpunosti dođe. Međutim, taj opet ostanak ne može značiti ostanak na starom. Ima jednostavno u ovom trenutku previše ljudi koji su prošli kroz tog demona, koji su se suočili s njim u svojim prethodnim utjelovljenjima, koji su se suočili s njim u ovom utjelovljenju i koji su ga na neki način pogledali u oči. Ima i puno onih koji nisu, koji se tek vrte u njegovom zagrljaju. Ali jednostavno broj ljudi koji žele drugačiji svijet raste. I oni, ili da slobodno kažem mi, jer vjerujem da ste vi svi među njima, svi mi želimo novi svijet, jer da ne želite ne biste bili ovdje. Dakle, mi nećemo odustati. I ne u smislu da ćemo povesti neku revoluciju ili neki sad rat za novi svijet, jel? Nego jednostavno ne želimo više funkcionirati, živjeti na način kao što je to bilo prije. Jednostavno ne želimo. Stvari se moraju promijeniti. Kao kad živite s nekim, na primjer, koga možda volite, ali taj netko stalno radi neke negativne stvari. Recimo da je alkoholičar. I sad vi možda pomažete, suosjećate s njim, radite ovo ili ono, ali u jednom trenutku kažete dosta je, ej, ili stani, prestani s tim, ili ja idem, jel? Neću te više podržavati, neću ti pomagati onome što činiš, neću više biti ovdje. Taj proces možda i nije svjestan u ovom globalnom smislu, ali on itekako prisutan, to je ta polarizacija. Negdje duboko u sebi većina nas je zapravo već odlučila otići. Ne više biti u ovakvom svijetu. I koliko god taj impuls bio opravdan, prirodan, spontan, ali on doprinosi onom stvaranju zapravo tog razdvajanja i ako je ikako moguće, potrebno ga je spriječiti. Ako ne, ako to nije moguće i ako taj proces počne u potpunosti, onda treba napraviti sve što je moguće da bismo ga učinili bezbolnijim. Za nas i za one oko nas. Ideja višedimenzionalnosti, o kojoj ćete možda čitati u knjizi, nam omogućava razumijevanje širine toga što se događa na više razina, u više svjetova, u više svemira, ne samo onom kojega trenutno percipiramo. Ali to je, velim, jedna druga priča i u ovom trenutku se možda ne trebamo zamarati s tim. Ono što je bitno što ćete vidjeti da ova vibracija mira ili upaja koju ćemo raditi će biti usmjerena na održavanje cjeline, cjelovitosti svih naših svjetova u kojima živimo. Zato sam vam ovo ispričao, da razumijete više manje ono što ćemo raditi kasnije. Cijela naša upaja će biti dakle usmjerena na to da ipak ostanemo u cjelini i da koliko god je moguće spriječimo mnoge probleme koji bi mogli nastati ili da taj prijelaz učinimo bezbolnim. To je dakle naša svrha, naša ideja, ono što ćemo raditi danas. I
Iako je velim to bazirano na vrlo preciznim detaljima tehničkim koji dolaze od samog Parashara, od oca Jyotisha, bazirano na samom Jyotishu, bazirano je i na tehničkim detaljima same tehnike koju ćete naučiti sada. Iza toga, dakle, stoji ta jedna globalna ideja u kojoj želimo pomoći svijetu u kojem živimo ili svijetovima u kojem živimo. Ali kao što to uvijek biva, oni koji najviše daju, ti najviše i prime. Prema tome, ja vam samo mogu čestitati što ste odabrali biti ovdje danas, jer ovo je jedan poseban trenutak. Ako sam u pravu, vi koji ste ovdje sada, ste nositelji te preobrazbe, ili barem onog jednog njenog dijela koji se može pokazati vrlo, vrlo važnim. Zbog toga vam čestitam na uspjehu što ste došli ovdje, jer neki nisu mogli, neki su bili spriječeni. Postoje uvijek neki razlozi, da li su oni objektivni ili subjektivni ili ne znam kakvi, ali vi koji ste uspjeli doći ovdje ste za mene vrlo, vrlo dragocjeni i još ćemo danas raditi. Vjerujem da ćete osjetiti tu snagu i dubinu, vjerujem da će svijet osjetiti na nekoj unutarnjoj razini, mada možda neće biti niti svjesno da se je to ovdje ukupilo 100 ljudi i vibriralo mir cijeli dan. Ali ne samo danas, nego i tokom cijele godine. Detalje o tome ću vam kasnije. A sad bih možda završio s ovim dijelom. Mislim da je to općenito rečeno sasvim dovoljno. Pa me zanima da li imate možda nekih pitanja prije nego krenemo dalje. Mogu ja reći hvala tebi što ti nas pozvao? Možeš. Nema čemu. Bilo mi je jako drago.